u goste nam dolazi KUD Lipa Nova Bukovica. Kulturno-mitičko društvo Lipa iz Nove Bukovice osnovane 2013. godine u želji promicanja i očuvanja tradicije i kulturne baštine novobukovačkog i slavonskog kraja. Od svog osnivanja do danas društvo broji 70 aktivnih članova koji djeluju kroz dječju i odraslu folklornu skupinu. Posebno se ponose velikim brojem djece i mladih od 3 do 15 godina koji su aktivni u KUD-u te svojim zajedništvom i ljubavlju prenose tradiciju mjesta i okolice. Danas će izvesti pjesme i plesove s latinskog kraja. Voditeljica folklorne skupine Vesna Zrišak. Izvolite, za nastup neka se pripremi KUD Šokadija Vladimirevci.